Dječačić kojega je otac ponosno pokazivao u Čakovcu, baštinik je slave i herojstva djedova, ali i njihove zle kobi. Nakon rođenja u Beču 24. studenog 1662. dobio je ime Adam Josip Sigismund. Još je bila cića zima kad je otac Nikola VII. Zrinski u bogatoj, sjajnoj i velikoj pratnji u saonicama u svoju rezidenciju dovezao obitelj s nasljednikom kojeg je dobio u drugom braku s njemačkom aristokratkinjom dvorskom damom Marijom Sofijom Lebel. Imao je samo 2 godine kad mu je sudbina zapečaćena nesretnim lovom u kojemu je smrtno nastradao otac, junak europskih razmjera. Majka se, zatim zbog sina i kćeri, očito sukobila sa šurjakom Petrom i selila iz Čakovca najprije u Varaždin, a onda u svoj Beč, gdje dalje nalazimo podatke o Adamu i njegovu školovanju i gdje je upisan kao Bečanin. Na temelju Ex Libris, velike obiteljske knjižnice, možemo zaključiti da je Nikolin jedinac bio širokih interesa i vrsne naobrazbe. Adam je završio pravo, toliko je briljirao da je od kuma kralja Leopolda dobio zlatni lanac i savjet da mora ostati skroman, pokoran i odan Bogu i kralju, ugodan prema sebi ravnom i milostiv prema nižima. I bio je. Na svojim poharanim imanjima pokazao se kao dobar i pravedan gospodar. No Adam je kao pravi Zrinski pokazivao i sve odlike vrsnog ratnika, vještog na oružju i u strategiji. Pokazivao je vojni geni svog oca. Adam je polagao pravo na polovinu obiteljskih imanja i na imanja koja su se oslobađala u Velikom Bečkom ratu, u kojem se isticao i munjevito napredovao u časničkoj hijerarhiji. Većini zahtjeva posljednjeg slobodnog Zrinskog dvor je udovoljavao. Bio je u posebnoj kraljevoj milosti kao naš vjerni grof Adam Zrinski. Dobio je i sve obiteljske naslove, ali u Čakovcu je čitao obiteljske dokumente i duh njemačkog odgoja polako je splašnjavao. I još opasnije, bilo gdje bi se Adam pojavio, posebice u Ugarskoj, bio dočekan kao sin istinskog heroja, koji sam pokazuje sve očeve odlike. Nije li tane u leđa rješenje za sve moguće neugodnosti?